Mi slobodno možemo sa psalmistom klicati ove njegove riječi kada je rekao žedna mi je duša Boga živoga. To su toliko duboke riječi gdje vidimo kako on sam, psalmist koji je ispjevao psalam molitveni u kojem se spominje Boga, sebe stavlja nekako na zadnje mjesto ili zapravo ne na nikoje mjesto, nego samo razmišlja o Bogu. Samo hoće Boga u svom životu. To je karakteristika svih svetaca, da samo Boga žele u svom životu i ništa im drugo nije važno. Znate i ono kada pjevamo prije evanđelja, onda o Aleluji kažemo tražite najprije Božje kraljevstvo i sve drugo će vam se dodati. Dakle, ne trebate ništa tražiti u životu. Ni stan, ni hranu, ni novac ili neke druge stvari, bilo materijalne, nematerijalne. Samo tražite kraljevstvo Božje, samo tražite Boga u svom životu i tu molbu će vam uvijek Bog uslišiti i daće vam sebe. Daće sebe svima nama. I to je psalmist ovdje prepoznao. Ali koliko je također, možda čak i više, iako je to nepravedno nekako ocjenjivati, ali koliko je više to prepoznao i Sveti Pavao kada kaže u ovoj toj poslanici koju smo čitali, da se treba, da je cilj svima nama navješćivati Krista. I u ovih, koliko ima, 2, 4, 6, 8, ovih 9 redaka koje smo pročitali iz ove poslanice, riječ, ime Krist se spominje 6 puta. Pavao ne zna pričati o ničemu drugom nego samo Isusu. Kako je njega dotaknuo Isus, kako tog Isusa treba navješćivati drugim ljudima, što stalno čini u životu svetoga Pavla, kako ga mijenja iznutra, kako će mijenjati taj isti Krist i druge ljude iznutra. Jednostavno ne zna pričati o ničemu drugome. To je došlo do te razine da on hoće više ne biti ovdje na zemlji, nego doći u raj. Pa ovdje kaže, želja mi je s Kristom biti, jer je to mnogo, mnogo bolje nego ovdje ostati na zemlji. Evo, toliko se on suobličio sa Isusom da više nekako ne vidi ovdje na zemlji nekakvog smisla biti, osim toga da služi drugim ljudima. Tolika je poniznost u svetoga Pavla da on hoće služiti drugim ljudima zbog toga jer to Isus traži od njega. Ne zato jer mu je to, dobro, sigurno da ima određene i koristi od toga, dovešće ljude Kristu, ali nije na toj razini za njega korisno nego kao kad bi došao kod samoga Boga. Zbog toga on toliko živio s njime ovdje. Poniznost koja je danas nekako tema, odnosno oholo, zavisi kako se uzme, tema današnjih čitanja, duboko je prožeta u ovoj prispodobi koju smo čuli, a koji Isus govorio o sustolnicima na svadbi. Kada je rekao nešto praktički u ovom smislu, današnje vrijeme je takvo da ljudi uvijek traže prva mjesta kako će sebe istaknuti, kako će sebi pomoći, ili kako kaže ona naša poslovica, uzdaj se use u svoje kljuse. Niko ti drugi nije važan, samo si ti, uzdaj se u svoje sposobnosti, ako dovoljno jako želiš nešto u životu, onda će se to nešto i ostvariti i tako dalje. A Isus kaže, nije to tako, ti možeš misliti da si ti netko i nešto u životu, ali prije ili kasnije, ako nastaviš tu filozofiju i dalje, ako razmišljaš tako, ako se postavljaš tako i dalje, onda će se prije ili kasnije dogoditi da će ti se to odbiti od glave. A zašto? Ima jedna fina usporedba. Zamislimo 3-godišnje dijete ili 4-godišnje dijete koje je jedanput odlučilo u nekoj teoriji da se ona želi osamostaliti od roditelja. Zašto bi mama i tata meni bili potrebni? Ja mogu sa svoje 4 godine živjeti sam, brinuti se sam za sebe. I ništa, onda on ode u banku i pokuša dignuti kredit ili pokuša se zaposliti ili pokuša voziti auto ili neke te druge stvari i vidi da to tako ne ide. Niti će uspjeti u banci nešto, niti će uspjeti naći posao, niti će uspjeti voziti auto, jednostavno to tako ne ide. Jer djeca i ona to znaju iznutra, da nisu sposobna brinuti se sama za sebe, nego da su ovisne o drugima. Znate, kada dođete nekom djetetu, isto recimo 4 godine ili tako nešto, ili možda 3-4, i to dijete vas ne poznaje i hoćete mu pružiti ruku ili pozdraviti ga, mahnuti mu, i dijete se uplaši, sakrije se odmah iza mame.
ili iza tate. Zbog toga jer ono zna da ono samo nije dovoljno da se izloži van. Nekako u djetetu u tim trenucima nema nikakve sebičnosti, nikakve. Nego stavlja uvijek mamu i tatu ispred sebe. Tako i mi smo isto na taj način kao djeca Božja. Također. I onog trenutka kada se mi želimo osamostaliti od Boga, kada mi kažemo samima sebi, pa ne treba meni Bog, pa ja sam sposoban brinuti se sam na sebi, pa šta će mi, pa onda dođeš nekako do nekog kao zaključka, pa Bog je samo iluzija, pa zašto ti ljudi uopće vjeruju Boga, on i ne postoji. I jedno, drugo, treće, kako ide nekako taj domino efekt, onda na kraju dođemo do zaključka da smo mi potpuno sami sebi dostatni, ali udarit ćemo glavom u zid jedanput prije kasnije, kada dođe trenutak u našem životu, kada će doći neki prelomni trenutak. A prelomni trenutak obično dolazi, dobro, i u nekim drugim stvarima, ali najbolji primjer je prelomnog trenutka kada se radi o životu i smrti. Mi možemo, recimo, se postavljati prema raznim problemima u životu, pa možemo to nekako istrpiti i preko volje, ne znam, boli nas glava, zub ili nekako drugu bolest imamo, pa nekako trpimo, možemo nekako to, ali kada se tiče života ili smrti, kada nam umre neko koga mi volimo, do koga nam je stalo, onda ćemo mi vidjeti u tom trenutku gdje smo mi, jesmo li mi blizu Bogu ili smo daleko od njega. Kaže se, nevolja uči čovjeka moliti. I nebrojeno puta sam se susreo sa ljudima koji su živjeli, neću sad reći ateistički ili bezbožnički, nije nužno tako, ali nisu bili vjernici koji su redovito išli u crkvu, koji su živjeli sakramentalnim životom i nisu puno marili za Boga. I tih primjera ima puno, ne govorim napamet, nego stvarno iz iskustva. I onda u razgovoru s tim ljudima koji su imali neku tragediju u svom životu, bez obzira da li im je preminula neka draga osoba ili nekakva također duboka tragedija, i onda su rekli da se nešto njima promijenilo, su počeli ići u crkvu, da su počeli moliti i da im je to davalo jedinu snagu u životu. U tom trenutku čovjek vidi da on ne može biti sam sebi dostatan, da ne može biti svoj čovjek, jednostavno ne može. Mi smo, to sada možda zvuči ovako malo neobično, ali osuđeni na život sa Bogom. Iako ta osuda je osuda koju bi svako od nas htio primiti i podnijeti u svome životu, taj život sa Bogom. Zbog toga, ako je Bog svemoguć, a je, ako je dobar, beskrajno dobar, a je, i ako nas voli, a voli nas, pa zašto nam ne bi živjeli sa Bogom? Ako je on beskrajno dobar i beskrajno nas voli, šta će nam faliti onda? Ništa nam neće nedostajati u životu ako budemo živjeli sa Bogom. Zato Isus ovdje kaže da je, prenesam nekako značenju, da je poniznost ono što Bog, On, Isus, traži od svakoga od nas. Poniznost prema drugim ljudima, da treba uvijek staviti potrebe drugih ljudi ispred svojih potreba, da treba staviti uvijek Božju volju ispred svoje volje. I jedno i drugo je teško, jedno i drugo, ali evo to nekako i jedno i drugo to treba, zbog toga je tako Isus napravio. I onda ćemo mi moći govoriti i pjevati sa svetim Davidom, koji ovdje psalam ispjevao kada kaže žedna mi je duša Boga živoga, ali više nećemo moći živjeti bez Boga ako stavimo Boga na prvo mjesto. Nećemo i na jedino, nećemo moći živjeti bez Boga. I onda će nam srce tražiti nešto da ga ispuni iznutra, a nećemo imati šta. I onda ćemo tražiti Boga da nam ispuni tu veliku prazninu u našem srcu. Kralj David je to, nakon svih nekako problema koje ima u životu, na kraju je to i uspio. Sveti Pavao također, koji više ne vidi nikakav smisao u ovom životu, nego samo želi potpuno sa Bogom živjeti u nebeskom raju. Tako i mi također. Imajmo ispred sebe taj cilj, dakle raj kao cilj kojemu hitimo. A najbolji način kako ćemo doći u raj, tamo gdje Bog stanuje, je da ćemo živjeti taj raj i ovdje na zemlji, tako da i ovdje na zemlji Bog stanuje. Imajmo Boga na prvom i na jedinom mjestu u svom životu. Stavimo Boga ispred nas, stavimo druge ljude ispred nas, onako kao što je to Isus činio,
Amen.